Hercegovačka još uvijek nema proračuna, da su veliki problemi, stalno se govori o uštedama. Na čemu se, da tako kažem, sada? Šta vlada sada planira, kako te stvari da riješite? Dakle, do kraja ožujka mi imamo odluku prema financiranja. I do toga roka će biti usvojen proračun županije Zapadne Hercegovačke. Govorimo o uštedama kao nužnosti. Dakle, jedna od ušteda bit će odmah po usvajanju proračuna, kao posljedica proračuna tako kakav će biti. To znači da će biti smanjeni izdaci za bruto plaće korisnicima proračuna, nekih 8-9%, evo, u tom nekom iznosu će se smanjiti plaće. Dalje kontinuirano nastavljamo sa razgovorima sa našim socijalnim partnerima da se neka od materijalnih davanja koje imaju korisnici proračuna reduciraju. Dakle, te dvije stavke trebale bi nam donijeti uštede u proračunu, tako da možemo funkcionirati, da se plaće mogu redovito isplaćivati, naravno, obveze po osnovi doprinosa za plaće. Sindikati prosvjede su posebno nezadovoljni radom vlade, pogotovo ministarstva prosvjete. Evo sad je najnoviji slučaj, jeste i ova vraćena žalba na općinski sud. Šta vi mislite o tome? Je li realno da se plaće ne dijeli na općinskim korisnicima, na čemu oni u stvari insistiraju? Nije realno i to nije niti bio zahtjev sindikata. Sindikati su imali neke druge zahtjeve, istina, nisu ih uspjeli definirati, nisu uspjeli artikulirati te zahtjeve, pa su više puta oni mijenjali. Međutim, to nije razlog da mi i dalje ne razgovaramo. Ono o čemu nema razgovora, a to će biti smanjenje plaća, sve drugo može biti predmet razgovora i o svemu drugom mi razgovaramo. Nisu samo nezadovoljni sindikati, nezadovoljni su i drugi korisnici proračuna, ali oni nisu organizirani u sindikate, pa se njihov glas tako možda ne čuje. Ali možemo očekivati danas sutra, čak imam te informacije, da će se organizirati sindikati uprave. Također ćemo onda čuti njihov glas. I uvijek je to tako. Kad se dira u nečija bilo materijalna prava, stečena prava, plaće, naravno da će biti nezadovoljni. Niko neće pljeskat smanjenju primanja, ali to je nužnost koju mi moramo napraviti da bismo funkcionirali. Nemamo drugog izvora. Ova županija o velikim dubiozama, govori se o 60 miliona maraka, manjak u ovoj godini bi mogao biti 10 miliona. Kako uopće možete funkcionirati u takvim uvjetima? Tako vidite da funkcioniramo. Dakle, kad govorimo o tim velikim iznosima, to je riječ o kumuliranom dugu. To su i dugoročni krediti, to su naslijeđeni dugu. Nije to deficit, kako se to često krivo javnosti predstavlja. Da ne bismo imali takav deficit i da bismo uspješnije vraćali stari dug, upravo idemo na ovakve uštede. Treba reći da smo mi imali samo po osnovu doprinosa 16 milijuna i nešto više od 16 milijuna maraka neplaćenih doprinosa za razdoblje 2007. do 2010. godine. Od toga smo vratili 6,5 milijuna doprinosa. Dakle, naša dugovanja po osnovi doprinosa znatno su umanjena. I dalje idemo, dakle, s takvom politikom da se moraju plaćati doprinose zaposlenici. Zahtjevi da se to učini preko noći i odmah naprosto nisu realni. To je potpuno nerealno očekivati da se nadoknade za ostaci koji su se kumulirali godinama, ali o tome vodimo računa i što je najbitnije, nitko od korisnika proračuna, pa tako ni od prosvjetnih djelatnika, nije zakinut za svoja prava kad odlazi u mirovinu. Dakle, svi imaju zdravstveno osiguranje, svi ostvaruju svoja mirovinska prava onda kad trebaju otići u mirovinu. Možete samo komentirati još o sindikatima, najavljuju tužbe, najavljuju potpisivanje peticije za smjenu ministrice prosvjete. Centar civilnih inicijativa je također donio ocjenu da to ministarstvo zapravo najlošiju ocjenu je dobilo što se tiče rada. Evo vaš komentar. Pa vidite, nikad sindikati nisu isticali takve zahtjeve prema nama. To samo čujem u medijima za smjenu ministrice. Ne znam uopće šta znači taj zahtjev i naravno da o takvom zahtjevu ne bismo ne razgovarali, jer demokratsko društvo se zna kako se smjenjuju ministri, odnosno kako se bira vlada. Što se tiče njihovih tužbi, dakle,
svačije je legitimno pravo da zaštitu traži na sudu. I mi to niti želimo, niti hoćemo komentirati. Dakle, njihovo je pravo da traže svoju zaštitu na sudu, kao što je bilo pravo vlade da traži ocjenu ustavnosti štrajka. Prema tome, to ne treba utjecati na odnose, niti na razgovor sindikata sa vladom. To je jedan paralelni proces koji svi valjda u demokratskom društvu moramo uvažavati i štititi.